Grazie, Davide. Hvala, David. Dame i gospodo, prije svega, hvala vam lijepa. Hvala vam na brojnim komentarima, brojnim prijedlozima, različitim stajalištima o trenutačnim prioritetima hrvatskog predsjedanja. Hvala vam i zbog ideja koje ste iznijeli vezano uz to na koji način bismo se trebali pozabaviti najznačajnijim političkim i ostalim pitanjima koja su na našem programu. Na kraju bih se nastojao skupno osvrnuti na neka pitanja koja ste ovdje iznijeli. Prije svega, koja je filozofija našeg prvog predsjedanja Vijećem Europske unije? Mi smo na neki način simbol i signal. Rekao sam na samom početku, imamo samo 30 godina demokracije, 28 godina od kad smo međunarodno priznati i 7 godina u članstvu. Još uvijek nastojimo uhvatiti korak sa ostalim članicama, sa onima koji su u Europskoj uniji od samoga početka, odnosno sa našim susjednim zemljama Srednje i Istočne Europe koje su se priključile kasnije. Gospodin Krak spomenuo je hrvatskog predsjednika Tuđmana i nastojao protumačiti njegovu doktrinu. Ja bih se usudio reći da ja možda malo bolje poznajem nasljeđe hrvatskog predsjednika Tuđmana, što je on želio za Hrvatsku kada smo stekli suverenitet, kakva je bila njegov pogled na budućnost. I upravo je on 30. svibnja prije punih 30 godina u novo osnovanom hrvatskom parlamentu rekao da je Europska unija smjer u kojem Hrvatska treba ići u budućnosti. I sve što smo činili u proteklih 30 godina je upravo to. Mi znamo što znači suverenitet, za razliku od svih drugih zemalja koje su ovdje prisutne, mi znamo što znači imati rat na svom teritoriju, što znači imati više od 16.000 poginulih u svojoj zemlji gotovo na kraju 20. stoljeća, što znači imati četvrtinu teritorija okupiranog. Mi znamo da je Europa projekt mira i pomirenja te stabilnosti i s tog gledišta mi pristupamo svojim zadaćama. To je važno znati. Kao drugo, uzeli smo u obzir program trija, strateški program komisije, program nove komisije i naš vlastiti program. Sve što smo odredili kao prioritete veoma je realistično. Stoga, kada je riječ o nekim točkama, znamo da klimatske promjene i cilj da budemo klimatski neutralni do 2050. će biti središte našeg ekonomskog programa. Također, dogovorili smo se s komisijom u Zagrebu prošloga tjedna o prioritetima u pogledu vanjske politike, migracija. Dakle, uzet ćemo to u obzir vodeći računa o našim različitim interesima u pogledu industrije, financijskih sposobnosti, proračunskih sposobnosti. Cilj je da idemo u istom smjeru, ali bez negativnih ekonomskih posljedica. Mnogi od vas su spomenuli pitanje migracija. Reći ću to još jednom i ponavljam to uz punu svijest da je to ključno pitanje koje stoji pred nama u narednim mjesecima. Imamo sporazum s Turskom koji je uspio smanjiti broj nezakonitih migranata na istočno sredozemnoj i zapadno-balkanskoj ruti za 98% u odnosu na ono što smo imali u proteklom razdoblju. To je dakle broj koji sada imamo u odnosu na ono prije 5 godina. Samo 2%. Kako ćemo to pitanje rješavati? Zajednički govorimo o Frontexu, o 20.000 graničnih policajaca. Moja zemlja, nažalost, ima najveći broj graničnih policajaca, više od svih drugih, 6.500. Čuo sam o izvješćima koja ste čuli, o nekim
nekim glasinama, o nekim navodima, to, gotovo kao da su to činjenice. Nisu. Dakle, primili smo određene navode, provodi se istraga, mi imamo veoma jasne naloge za našu policiju da ne smiju činiti ništa što bi bilo suprotno našim zakonima, međunarodnom pravu i europskim konvencijama. No, kao i mnoge druge zemlje, i mi smo, odnosno, prostite, za razliku od drugih zemalja, mi smo rekli ne želimo žilet žicu između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, recimo, dakle, na hrvatskim granicama, ne želimo žilet žicu između prijateljskih država i naroda. Nećemo podizati ograde na dijelovima granice, tamo gdje Hrvatska graniči sa Bosnom i Hercegovinom, i to sa područjem u kojem žive Hrvati u Bosni i Hercegovini. To se neće dogoditi, to je naša politika iza koje stojimo. No, želimo se zajednički suočiti s tim problemom ili na izvoru ili na mjestu gdje migranti ulaze u Europu, a granica između Hrvatske i Bosne i Hercegovine nije to prvo mjesto gdje migranti ulaze u Europu. Što se tiče proračuna, ovdje je ulog veoma visok. Čuli smo poruku, ne možemo učiniti više sa manje financijskih sredstava. Ta poruka je veoma jasna. No, moramo pronaći konsenzus ako želimo krenuti u smjeru novih vlastitih sredstava. Mnogi sposobni ljudi u proteklim godinama napravili su proračune, napravili su određena očekivanja, i kao što je Uršula rekla, to je jedini način na koji možemo modernizirati proračun i financirati naše ključne politike. Što se tiče demografije, ako postoji jedan element politike za koji bih htio da ostane zapamćen nakon hrvatskog predsjedništva i kao i nakon ove komisije, ovo je prvi puta ikada da Europska komisija ima povjerenicu zaduženu za demografiju. Mi smatramo da je ovo doista ključno pitanje za više od polovine zemalja članica koje imaju negativne demografske trendove. I imamo dakle, potpredsjednicu komisije koja je iznimno svjesna važnosti tog problema, pa je iznimno bitno da kombiniramo politike koje su se pokazale uspješnima u drugim zemljama i da ih ponudimo onim zemljama koje imaju problem. Dakle, to je važno. Imamo depopulaciju u određenim zemljama gdje se stanovništvo seli u bogatije zemlje, u ruralnim krajevima, odakle se ljudi sele u urbane krajeve. Što se tiče Zapadnog Balkana, mi nismo naivni, nismo nerealni, budući da se bavim ovim pitanjem već gotovo 30 godina, znam možda bolje od drugih da razina entuzijazma iz 90-ih godina, kada se Zapad raširenih ruku čeka one koji se žele pridružiti, to se vjerojatno više nikada neće dogoditi. No, ono što moramo učiniti jest upravljati ovim procesom, pokazati perspektivu za narednih 10 godina, predložiti ambiciozni program onim zemljama koje žele dostići standarde Europske unije. I to je ideja sastanka na vrhu koji želim organizirati u Zagrebu. Zato kažem onima koji se boje otvoriti međuvladinu konferenciju sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom, da mi znamo da je to kompleksan pravni proces u kojem postoje brojne mogućnosti da se taj proces ili prekine ili okrene u suprotnom smjeru, ili da se uključe novi zahtjevi u njega. To je samo početak jednog maratona. To nije zadnji korak. Dakle, proširenje se ne događa preko noći, ono se događa nakon dugog procesa reformi i opreznog nadzora od strane komisije te sudjelovanja država članica. Zato ne želim da se niti jedna zemlja u našem susjedstvu osjeća zaboravljenom, osobito ne Bosna i Hercegovina, koja je od strateške važnosti za moju zemlju. Spomenut ću i Ukrajinu,
Uršula, i vi ste spomenuli u kontekstu istočnog partnerstva i svega s čime smo se bavili od 2013. godine do danas, mislim da se moramo pozabaviti pitanjem njihovih ambicija u pogledu reformi europske perspektive i u pogledu teritorijalnog integriteta te zemlje. Još jedna riječ o Brexitu, znam da je to sljedeća tema na vašem dnevnom redu. Najvažniji element u protekle 3,5 godine bio je jedinstvo 27 država članica. Ostali smo ujedinjeni uz punu solidarnost prema zemlji koje se ovo najviše tiče, a to je Irska. U 11 mjeseci, ako postignemo dobar sporazum, to može biti dobra početna točka za naredne odnose. Dakle, ne trebamo misliti da ćemo sve riješiti na taj način jednim sporazumom nakon razlaza koji će se dogoditi za 3 tjedna. Mi ćemo u svakom slučaju kao vijeće pomoći vama u komisiji da pronađemo odgovarajuću ravnotežu u narednim mjesecima u tom sporazumu. I na kraju još samo želim reći da sve naše službe, svi naši ministri, naši zastupnici koji su ovdje, i zahvaljujem im na njihovom doprinosu, da će svi oni vam biti na raspolaganju kako bismo ostvarili dobar dijalog i postigli kompromise. To je uloga europske demokracije, Europskog parlamenta, to je uloga država članica u vijeću, a također pod vodstvom i uz pomoć Europske komisije. Zahvaljujem vam, predsjedniče, na ovoj prilici. Hvala vam što sam imao mogućnost ponovno biti ovdje s vama u Strasbourgu. Ovo je za mene iznimno važna i draga institucija. Hvala vam još jednom.